žalosť, že prestať je nám Boh, svátku súzu, že odmáknutý. I hútaj dať, niekovom slavom zemňa svát, výčení spúnená sa čekám o naše kráľa, konče dôž, dôže nie. Povieče izličú svoga ducha, na poniznú súbu svoj. Onče doč, da onče doč. I hútaj dan, radošče vláda, tutaj dan, žalošče prestať je nám Boh, svátku súdzu, če prestať je nám Boh, svátku súzu, če odmáknutý. I hútaj dan, niekovom slavom zemňa svám, výčení spúnená sa, čekám o naše kráľa, on če doč. I hútaj dan, radosť če že prestať je nám Boh, svátku súzu, če odmáknutý. I hútaj dan, niekovom slavom zemľa svá, líče ispúnená sa, čekám o naše kráľa, on že dôž. Čekám o naše kráľa, da će on ponovno doći i onda nam otrti svaku našu suzu. To je nešto blagoslovljeno, nešto dragocjeno, nešto što će se uistinu obistiniti i dogoditi i zato mu vjerujemo, zato ga slavimo, zato ga slijedimo u svakom pogledu. I neka ovih sati nešto, dok pratite ovo bogoslužje, nek vaša pozornost bude usmjerena doista i iskažite čast i slavu zajedno sa nama, gospodinu Kristu, koji je sa nama, jer je tako i obećao. Mi ćemo i najaviti nekoliko važnih događanja nakon našeg nastavka štovanja i slavljenja, ali prije toga želio bih vas uvesti u jedan važan biblijski tekst. On se nalazi u proslovu Evanđelja po Ivanu i vjerujem da vam je dobro poznat. Poslušajte iznova. U početku bijaše riječ, i riječ bijaše kod Boga, i riječ bijaše Bog. Ona u početku bijaše kod Boga, sve je po njoj postalo i ništa što postoji nije bez nje
postalo. U njoj bijaše život i život bijaše svjetlo ljudima i svjetlo svjetli u tami i tama ga ne obuze. Ivan zapisuje onda nešto kasnije. Svjetlo istinito koje rasvjetljuje svakoga čovjeka dođe na ovaj svijet. Bijaše na svijetu i svijet postade po njemu, a svijet ga ne upozna. K svojima dođe, ali ga njegovi ne primiše, a svima koji ga primiše dade vlast da postanu djeca Božja, onima koji vjeruju u njegovo ime, koji nisu rođeni ni od krvi, ni od volje tjelesne, ni od volje muževlje, nego od Boga. I riječ tijelom postala i nastanila se među nama i mi smo promatrali slavu njegovu, slavu koju ima kao jedinorođenac od Oca, pun milosti i istine. Amen. Dragocjen tekst, dragocjena istina i važan podsjetnik na to istinito svjetlo. Svjetlo koje i danas sjaji, koji sjaji za tebe, za mene, za sve one koji još obitavaju u mrklom mraku, koji se možda još odupiru tom svjetlu i ne prepoznaju da je Krist svjetlo istinito. Ovaj poziv i dalje vrijedi i hvala Bogu za tu novu zoru. Novu zoru po novom zavjetu, po Isusu Kristu, po njegovu dolasku koji je evo donio mir i spokoj, radost i nadu zbog milosti koju nam svima želi podariti. Pomolimo se i zahvalimo Gospodinu upravo za tu istinu. Gospodine, uistinu smo zahvalni i hvala ti. Hvala ti da, iako ne možemo pojmiti do kraja dubinu tvoje milosti, ona nas je već ozarila, dotaknula, ona nas proniče, ona nas mijenja i danas. I hvala ti da još mnoge zoveš i kažeš dođite k meni svi koji ste umorni i opterećeni, jer ti želiš suze otrati, Gospodine, i imaš tu silu i tu moć i tu prekrasnu i veliku ljubav. I zato dok ti zahvaljujemo za to što si već učinio, što si te proročke govore obistinio i pojavio se, došao, utjelovio se, hvala ti za ovaj drugi advent, kada ćeš doći, kada ćeš kraljevati pobjedonosno i slavno i doista kada ćemo te moći gledati licem k licu. Do tada pomozi, molimo te svima onima koji oklijevaju, koji žive u nevjeri, u mraku, koji su rezistentni, da budu ispunjeni milošću tvojom. U Kristovo ime, haleluja. Amen. A sada nastavimo još sa nekoliko prekrasnih i prigodnih pjesama obožavati našeg Gospodina koji je tu među nama i za nas. Haleluja. Želimo
Upravo savršen trenutak da dođemo natrag na koljena u skrovitosti svoga doma i da tražimo njegovo lice. Od ranog jutra do navečer zalaska sunca tražimo lice njegovo. Bog čezne biti s nama u odnosu. I nema boljeg trenutka nego sada kada predstoji nova godina i kada ulazimo i donosimo nove odluke. Da donesemo odluku biti bliže Bogu, da donesemo odluku provesti više vremena na koljenima, jer Bog je spreman odgovarati, Bog je spreman svaki dan nam govoriti, ako mu damo svoje vrijeme, ako isključimo svoje društvene mreže, televiziju i tražimo njegovo lice. Hvala ti, Tata, na što si spreman komunicirati s nama na jedan novi način. Hvala ti što ovo vrijeme dragocjeno nije samo slučajno darovano. To je vrijeme pokajanja. To je vrijeme kada doista želiš ojačati vezu sa svakim od nas. Hvala ti na darovanom vremenu. Hvala ti što si naš dobri otac koji iz svega izvodiš savršen. I hvala ti što imaš za nas puno toga. Pripremi naša srca da možemo podnijeti ono dobro, ono prekrasno koje nam želiš dati, da možemo biti plodonosni za tvoje kraljevstvo, da možemo koristiti ovo vrijeme žetve dok je vremena malo i dok se spremamo na tvoj dolazak. Uči nas čuti tvoj glas. Obnovi darove duha svoga u svakome od nas. Jer si dobar otac. Ljubiš nas beskreno. Hvala ti na tome. Hvala ti što posebno ovih dana osjećamo tu ljubav. Beskrajno, bezgranično. Rodi
život on je nama, istina i pravi put. Slavu je napustio, čovjekom je postao, dođen da nas podigne, novi život podari. Zapjevajmo radosno, slava kralju rođenom. Lijepo i skladno opjevana božićna poruka. Zahvaljujemo glazbenicima i vjerujem da će biti još puno pjesme u našim srcima i ovih dana. A sada ćemo čuti riječ gospodnju. Slatko zvuči riječ o Kristu. Bogu hvala za riječ koja nas uvijek iznova potiče, podsjeća, približava nas gospodinu i usmjerava nas na pravi put. Jer kad slijedimo svjetlo istinito, onda više nećemo biti u tami. Naš brat Matej Sakač će nam donijeti ovu predbožićnu prigodnu poruku. Dobro jutro svima onima koji nas prate preko YouTube streama. Današnji tekst iz kojeg ćemo propovijedati je iz Evanđelja po Mateju, prvo poglavlje od 18. do 25. retka. Čitamo Matej 1 od 18. do 25. retka. A rođenje Isusa Krista zbilo se ovako. Njegova majka Marija, zaručena s Josipom, prije nego se sastadoše, nađe se trudna po Duhu Svetom. A Josip, muž njezin, pravedan, ne htjede je izvrgnuti sramoti, nego naumi da je potajice napusti. Dok je on to snovao, gle, anđeo mu se gospodnji ukaza u snu i reče, Josipe, sine Davidov, ne boj se uzeti k sebi Mariju, ženu svoju. Što je u njoj začeto, doista je od Duha Svetoga. Rodit će sina, a ti ćeš mu nadjenuti ime Isus, jer će on spasiti narod svoj od grijeha njegovih. Sve se to dogodilo da se ispuni što gospodin reče po proroku. Evo djevica će začeti i roditi sina. I nadjenut će mu se ime Emanuel, što znači s nama Bog. Kad se Josip probudio da sna, učini kako mu naredi anđeo gospodnji, uze k sebi svoju ženu i ne upoznaje dok ne rodi sina i nadjene mu ime Isus. Riječ je Božja. Amen. Pomolimo se. Gospodine, Tvoja riječ je duboka, ona njeguje ljudska srca, ona proniče ljudska srca. Ona može osvijestiti čovjeka na spasonosne istine, na najvažnije stvari u ovome životu, na spasenje, na Tebe, naš gospodine. Zato te molim ovog jutra da prosvjetliš naše umove riječu Tvojom, Duhom svojim svetim, da nas prožmeš kako bi uvidjeli važnost istina koje su propovjedane. Neka bi Tebi bila sva slava i hvala u vjekove. Amen. Na koji način gospodin Isus dolazi na ovaj svijet? Pažljivo čitajući ove tekstove možemo
pronaći, to jest našli smo jednu intrigantnu priču o dvoje mladih ljudi, o Josipu i Mariji. I ono kroz što oni prolaze dok Krist, to jest Isus, dolazi na svijet. Zbunjenost, sramota, sumnja, a s druge strane poslušnost, milost i ljubav. Situacije su i osjećaji koji obuhvaćaju ovaj istinit događaj. Na koji način Krist dolazi u život jednog čovjeka koji ga ne poznaje? Pokušat ćemo kroz ovaj događaj dokučiti Božju narav, razlog Kristova dolaska i način na koji on dolazi u život svojih jednog legalnog, a drugog pravog roditelja Josipa i Marije. A na kraju, kako on dolazi u naš život i kako on ostaje u našem životu. Kaže nam 18. redak, a rođenje Krista Isusa zbilo se ovako. Njegova majka Marija, zaručena s Josipom, prije nego se sasadoše, nađe se trudna po Duhu Svetom. Ako čitate ranije tekst od 1. retka do 17. retka, imate cijelo jedno veoma dugačko rodoslovlje. Počevši od Adama, Matej nam zapisuje kako bi nam dokazao Isusovo legalno roditeljstvo, to jest da nam isto tako dokaže iz koje loze i odakle dolazi Josip. Matej nam potom daje informaciju o odnosu u kojem se nalaze Marija i Josip. I kaže nam ovako, da je Marija bila zaručena s Josipom. Zaruke u ono vrijeme su bile veoma ozbiljne i puno ozbiljnije nego danas. Danas nisu shvaćene toliko ozbiljne kao što su bile onda. Onda su zaruke bile teško raskidive. Danas se zaručite, sutra već prekidate zaruke. Nije obavezno. A to su samo zaruke. Nema obećanja, nema povjerenja, nema predanja jednom drugome. Čak i kad dođe papir na kojem piše da smo vjenčani, veoma brzo ga, ako nešto ne ide dobro u braku, prekinemo taj brak i ode svako svojim putem. No evo, takva jedna situacija polako dolazi i u Josipove misli. I to veoma opravdano, iz onog pogleda kojeg je on imao u tom trenutku. No samo da kažem, zaruke su, kao što sam rekao, bile teško raskidive. Pogotovo ako je bio dogovor između dvije obitelji. A više tome, pošto su se izrekli zavjete, jednu godinu bi bili zaručeni, te nakon godinu dana ceremoniju bi konzumirali, to jest konzumirali bi svoj brak u intimnom odnosu. Možda će ovo zvučati šokantno, no Marija je imala otprilike 12 do 14 godina u ovo vrijeme, a Josip možda 16 i više godina. Gore dolje mogu ići ove godine. Naime, njihovi privatni dogovori, to jest njihova privatnost, nasamo je bila zabranjena. To jest nisu se našli sami, vjerojatno. Tako da, ti trenuci su uvijek bili oko drugih ljudi. Uzimajući to u obzir, zamislite samo u kakvoj se situaciji našla Marija. Kaže da je zatrudnjela je po Duhu Svetom. Ona koja je bila zatrudnjela prije nego što je uopće spavala sa svojim mužem. Sramota za nju, po ljudskim očima. Njena prirodna neka reputacija kao žene, njena čast i njen život čak su visjeli o niti. Uz to sve, Matej nam želi dati informaciju nama i čitateljima prije nas u prvom stoljeću da to Kristovo začeće je bilo božanske prirode. Marija je začela po Bogu, od Boga. Po Duhu Svetom začela je sina. Ta inicijativa ne dolazi od Marijine želje ili od Marijine molitve,
niti njene volje, već Božje volje, iz Božjeg dekreta da će dati svojega sina na ovaj svijet. I svijet se voli rugati od ovog događaja. Liberalni kršćani i teolozi voli naći rupu u ovome tekstu, ne bi li dokazali drugčije. Snimaju se filmovi, pišu se knjige, novac se zarađuje na lažima koje izvrću na temelju nekih tekstova iz Svetog pisma. Ali ovaj tekst je jasan sam po sebi. I kada promatrate i Matej i Luka, se slažu. Narav Krista je dokaziva iz svih evanđelja da je on čovjek i da je on Bog. Da je božanski začet, da je rođen kao čovjek. Bog je uzeo tijelo čovjeka Isusa. I ne smijemo si dozvoliti sami sebi da se rugamo od ovih događaja. Jer puno ima šala. I moramo biti veoma oprezni kako razmišljamo o ovim tekstovima. Svijet se ruga i na svakakav pogredan način i danas još ismijava Mariju, majku Isusovu. Laži koje su se širile nakon Kristova uskrsnuća šire se i danas. Neki govore da je Marija spavala sa rimskim vojnikom. Izmislili su priču sve dalje i dalje u nekim rabinskim zapisima. I ljudi provode vrijeme pišući ne bi li od ovoga napravili ruglo ili izvrnutu verziju ovog božansko inspiriranog događaja. Sjetimo se u Lukinom evanđelju da Mariju susretne anđeo Gabriel i Mariji kaže da će roditi sina kojem će nadjenuti ime Isus. I ako promotrite, usporedite Luku i Mateja, vidite da se Bog približava njima oboje. Da božansko pohođenje je na svakom od njih. Kaže nam Lukino evanđelje, prvo poglavlje od 31. retka, evo začećeš i roditi sina i nadjenućeš mu ime Isus. On će biti velik i zvaće se sin Svevišnjega. Njemu će gospodin Bog dati prijestolje Davida, oca njegova. I kraljevaće nad domom Jakovljevim uvijeke i njegovu kraljevstvu neće biti kraja. Na to će Marija anđelu. Kako će to biti kad ja muža ne poznajem? To jest, nisam spavala sa svojim mužem. Ja sam još zaručena s njim. Anđel joj odgovori. Duh Sveti sići će na te i sila će Svevišnjeg te osjeniti. Zato će to čedo i biti sveto. To što je, Bog će po Duhu Svetom doći, kaže, i biti će sveto Sin Božji. Charles Spurgeon kaže, nije bilo drugog načina da se rodi Isus, jer da je bio grešan otac, kako je trebao onda i posjedovati bezgrešnu narav? Isus je rođen od žene da bi mogao biti čovjek, ali ne od strane čovjeka da ne bi bio grešan. Kristovo rođenje veliko je otajstvo. I trebamo biti nježni s mislima o ovom događaju. Kao što je jedan od prilike škotski reformator rekao, kako bi nas Duh Sveti kroz ovaj događaj doveo do spasonosne istine. 19. redak nam kaže, a Josip muž njezin pravedan ne htjede je izvrgnuti sramoti, nego naumi da je potajice otpusti. I pismo nam kaže da je Josip bio pravedan, prav čovjek, pravedan Židov, dobar čovjek u, ajmo reći, u ljudskim očima, pošten. Kad biste ga vidjeli, mislili ste, e, ovo je pravi odrasli čovjek koji zna vrednovati stvari. Pošten, ispravan. I Josip koji je pošten i ispravan, nađe se u situaciji gdje shvati da je njegova žena, to je zaručnica, trudna. E sad zamislite misli koje dođu čovjeku kao što je Josip kada čuje da je njegova zaručnica trudna, a on nije s njom spavao. Misli dok tome da je Marija spavala s nekim drugim.
prije nego što je uopće spavala s njime. A zaroke su teško bile raskidive. Kazna za preljub u Starom Zavjetu veoma dobro znamo koja je. Kamenovanje na smrt. Iako se ta rijetko kad kazna izvršavala, zato sam i rekao da je Marin život visio o koncu. To kamenovanje na smrt nije se samo odnosilo na brak, nego se odnosilo i na zaroke. No što će ako Josip napusti Mariju? Što će biti s Marijom i sa djetetom? Sama žena s djetetom. Značilo bi život bez očeve podrške i ikakve financijske potpore kad joj roditelj umro. Mogla se vratiti domu svojem, biti sa svojim roditeljima, a kad oni umru, teško bi se zaradilo za život. Josip je vjerojatno htio, ako je imao dvojicu svjedoka, potpisati rastavu i otpustiti Mariju, kao što je i planirao, ali ne na način na koji sam sad opisao, već bez javne sramote. Dragovoljno. Po tome je dokaz da je Josip pravedan. I kad Matej piše da je Josip pravedan i onda navodi kakva se situacija nalazi, moramo uzeti u obzir taj kontekst koji se nalazi u tom vremenu, da je bio pravedan zato što je postupio tako što nije Mariju htio osramotiti. Iako je u njegovim mislima bilo, ova žena me je prevarila. On nije htio nanijeti sramotu ovako mladoj ženi. 20. redak nam kaže da dok je on to snovao, gle, anđeo mu se Gospodnji ukaza u snu i reče: Josipe, sine Davidov, ne boj se uzeti k sebi Mariju, ženu svoju, jer što je u njoj začeto doista je od Duha Svetoga. Tekst nam govori o tome da je Josip s ovom situacijom itekako bio je opterećen. Svaki normalni čovjek bi bio opterećen ovakvom situacijom. Liježeš prije sna, ne možeš mirno spavati. Tvoje misli cijelo vrijeme idu negdje drugdje. Tvoje misli su cijelo vrijeme, u ovom slučaju kod Josipa, na tom djetetu koji se treba roditi i na Mariji. Zbunjenost. Opterećenost. Neizvjesnost. Razmišljanje prije spavanja. Legneš u krevet i opterećen si zbunjenim mislima. A opet, želiš plemenito postupiti. U skladu s oprezom prema sebi. U prvu ruku i u krajnju ruku prema Mariji. Smišljaš šta bi napravio. Jel da je izvrgnem sramoti ili da je sačuvam od sramote? Jel da je otpustim na miran način ili da je izvrgnem ruglu svih u narodu? Očito se nečka oko toga. I u cijeloj toj zbunjenosti Josip usnu. Ne znamo kad, u koje vrijeme, je li bio dan, je li bila noć, ne znamo. No Bog ima svoj način na koji govori. No Bog ima svoj način na koji dolazi u konfuznu situaciju u životu. I koristi konfuznu situaciju i vadite iz nje. I u ovom slučaju, u cijeloj toj zbunjenosti, Božji anđeo mu se ukaza i reče: ne boj se uzeti k sebi Mariju za ženu. Josipe, sine Davido, ne boj se uzeti Mariju
za ženu sa djetetom, jer to dijete koje je u njoj je od mene. Ono je začeto Duhom Svetim. To dijete koje Marija nosi nešto je puno veće nego što ti možeš zamisliti. To dijete i ta žena će biti pod tvojim krovom. Uzmi ih kod sebe. Bog koristi Josipovu zbunjenost, njegovu slutnju, njegove porive, njegovu brigu, njegove misli. I šta radi? Bog se ne miče od njega i ostavlja ga u tom bunilu, nego ulazi u tu situaciju. Ne bi li ostvario što? Svoj božanski plan. Što može čovjeka smiriti? Što može čovjeka umiriti? Što čovjeku kao što je Josip može donijeti mir? Ako li ne božansko pohođenje? Što naravnom čovjeku može dati potpuni mir? Doli sam Bog. Mir ne može ovaj svijet dati. Mir ne mogu terapije dati. Mir daje samo Bog u potpunosti. Kao što sam puno puta znao reći za radost, čovjek te može usrećiti. Možeš se nasmijati na neki dobar vic ili nešto slično i možeš biti samo sretan. Ali radost koja unutar patnje i bunila može postojati, jedino ti može dati Bog da te nosi kroz situaciju u kojoj se nalaziš. Tako i u zbunjenosti, u toj konfuziji. Jedini koji može dati mir je Krist. Jedini koji može stišati oluju je On. On je jedini koji može krotiti more. On je jedini koji može krotiti ljudske situacije. Zašto to radi? Tako da bi proslavio ime svoje, oblikujući nas na svoju sliku. Što li je običan čovjek bez Boga? Samo zbunjena figura u svijetu briga, beznađa i beskonačnih krugova problema i grijeha. Zašto mu kaže sine Davidov? Zato jer je Josip Davidov ostatak, dio Davidove linije, na tronu u Judeji i Izraelu nije kralj iz Jude, iz Davidovog plemena, iz Davidova roda, iz Judinog plemena. Tamo je drugi kralj. Poruka Božja je da ne ostavi Mariju, već da se brine kao sin Davidov, kao pravi Izraelac za Mariju. Da se brine za dijete koje će roditi, jer ono ne dolazi od nekog drugog čovjeka. Ono dolazi od Boga. Ono je božansko i ono je s neba. I zato Josipe, kao da je poruka anđela, nemoj, prestani se brinuti. Dijete koje će Marija roditi jest od mene i tebi sam ga povjerio. Dao sam ti važnu ulogu. Zato uzmi Mariju, ženu svoju, i brini se za nju i za to dijete. Jedan propovjednik Sinclair Ferguson kaže da kada ovdje kaže anđeo, ne boj se uzeti k sebi Mariju. U pravom smislu znači ne boj se uzeti k sebi Isusa, spasitelja svijeta. Ostavljen si u potpunosti. Ili će ti on postati sve, ili će ti on biti ništa ako otpustiš Mariju. Tako i sa ljudskim životom. Ili će ti Krist postati sve, ili će ti biti ništa. Nema neutralnog, jer ako je neutralno, onda je ništa. 21. redak kaže ovako, rodit će sina, a ti ćeš mu nadjenuti ime Isus, jer on će spasiti narod svoj od grijeha njegovih.
Slično kao i kod navještaja u Lukinom evanđelju. Rodit će sina po imenu Isus. Isus na hebrejskom je Ješua, Jošua. I ono znači, to ime znači, Jahve spašava, to jest Bog, Gospod spašava. I prije njega su se tako zvali muškarci, prije Isusa, našega gospodina. No s ovim je nešto drugčije. Nazovi ga Isus, kaže anđeo, ali da znaš da je on začet po Duhu Svetom. On je drugčiji. Ne bilo kako, već božanski drugčiji. Njegova priroda je čovječja, ljudska i božanska. To su dvije naravi, božanska i ljudska, koje nisu odvojene jedna od druge u Kristu Isusu. Nema Krist dvije odvojene naravi, nego dvije ujedinjene naravi. Bog koji spašava dolazi u tijelu čovjeka po imenu Isus. Njegova misija je spasiti što je izgubljeno. On je Bog koji je spasitelj. Njegova misija iz vječnosti je spasiti, kaže, ne bilo koji narod. Kaže, on će spasiti moj narod. On će spasiti svoj narod, njegove vjerujuće, oni koji su pozvani evanđeljem, božanskim dekretom, odlukom k sebi. Zašto Krist dolazi na ovaj svijet? Krist nije došao slučajno. Krist ne dolazi živjeti lijep život na ovu zemlju. I onda kažu, onda ga Juda izdo, i onda su ga Rimljani razapeli, i onda je on umro, onda ga je Bog uskrsnuo. Ne. Bog nije Bog koji reagira na situacije. Bog unaprijed sve zna. Bog je unaprijed predodredio Judu. Bog je unaprijed predodredio Rimljane. Bog je unaprijed predodredio križ. Zašto? Zbog ove misije. Da bi vratio čovjeka k sebi. Ali kako to može napraviti? Tako da Krist uzme grijeh svijeta na sebe. Krist se rodio da bi umro. Krist se rodio da bi umro. Ali priča nestaje tu. To obećanje Ješue ili Isusa se nastavlja dalje nakon njegova uskrsnuća i uznesenja pa sve do danas. Zašto? Jer Bog i dan danas spašava ljude. Njegova je namjera veoma jasna. Spasiti i pronaći ono što je izgubljeno. Grešnike izbaviti iz blata grijeha u kojem se grcaju. Krist biva rođen da bi se suočio s grijehom. Da bi uništio djela đavolska, da bi razoružao sile tame i da bi proglasio pobjedu nad svime, umrijevši na križu, uskrsnuvši iz groba, otišavši i vladajući s nebesa, dajući nam duha svojega svetoga. I sada dolazimo u tekst 22 i 23 redak, koji kaže sve se to dogodilo da se ispuni što gospodin reče po proroku. Evo, djevica će začeti i roditi sina i nadjenut će mu se ime Emanuel, što znači s nama Bog. U Izaiji 7.14 se spominje ovo proroštvo kada Sirci žele napasti Judeju. I Jahaz, nevjerujući kralj, koji je ovako mučio narod, dobiva poruku od Izaije, to jest cijeli narod dobiva poruku da će doći jedan Emanuel i dati nadu Judejcima od okupatora. I to se proroštvo obistinilo, ispunilo u svom prvom ispunjenju. Moguće je da je Emanuel ili Imanuel, da je on bio jedan od Izajinih sinova kao znak po imenu Emanuel. No ono što je bitno i zašto sam spomenuo da Krist vlada s nebesa i da nam daje duha svojega svetoga, je da je ovo proroštvo dvostruko. Da ima svoje ispunjenje u ono vrijeme u kojem je bilo prorokovano, ali nam kaže ovako Matej, sve se to dogodilo da se ispuni što gospodin reče po proroku. Ima svoje puno veće ispunjenje u Kristu Isusu. Kako? Da će Bog dati
sina, Emanuela, Bog koji je s nama. I ono što je bitno je da ovo proroštvo koje je dvostruko nam upravo obznanjuje nešto u ovoj knjizi, u ovom evanđelju po Mateju. Na početku se najavljuje da će se roditi Sin Boži, Emanuel, Bog s nama. Kad Isus ostavlja svoje učenike, šta kaže? Ja sam s vama do svršetka svijeta. I poruka, jedna od poruka u Matejevom evanđelju jest da je Bog s nama, da nas nije ostavio. Krist odlazi na nebesa u 28. poglavlju. Učenici su oko njega i klanjaju mu se. I naravno znamo da će Bog dati, kad Krist uziđe na nebesa, duha svojeg svetoga na pedesetnicu. Na koji način Krist ostaje s nama? Tako da nam, kao što sam rekao prije, daje duha svojega svetoga. Duh sveti koji upućuje na njega. Duh sveti koja je prisutnost Božja. Treća ravnopravna božanska osoba. Bog ostaje s nama tako da stanuje među nama po duhu svojem svetom. U Rimljanima 5 kaže da je izlio duha svetog u naša srca. Oh. Neki kažu, joj, da sam barem živio u starom zavjetu, pa da sam vidio sva ona čuda. A ne znam ko je rekao, pa već je čudo to što si sad u novom zavjetu i što Bog stanuje u tebi. Jer nije stanovao nad svakim. Bog je sad u tebi i oko tebe. I crkva njegova koja je vidljiva je ispunjena Duhom Svetim. Matej nam kaže Emanuel, Bog s nama. Zašto? Zato što je došao među nas, došao je čovjeku i došao je pomiriti čovjeka s Bogom. 24. reda kaže, kad se Josip probudio da sna, učini kako mu naredi anđel Gospodnji. Uze k sebi svoju ženu i ne upoznaje dok ne rodi sina i nadjenu mu ime Isus. Drugim riječima, Josip biva poslušan. Mesija je dio njegovog doma, njegove kuće. On uzme Mariju k sebi i dijete koje je u njoj. I nije spavao s njom sve dok ona nije rodila. I bio je poslušan. I on i ona. I dali su mu ime Isus. Kad pogledamo ove retke prije, vidimo da to dijete, da taj Božji sin je već od početka meta patnje. Kasnije možemo čitati o progonstvu kada Marija i Josip moraju bježati za Egipat. Od početka problemi do kraja njegovog života. Ali za to je bio rođen. U zaključku ću reći nekoliko stvari. Josip je bio zbunjen, preopterećen u svom vlastitom problemu koji se kosio sa sramotom. Sramota za njega, sramota za Mariju. Opterećen u svom srcu, Bog dolazi Josipu i otkriva mu svoju namisao o Kristu. Josip biva poslušan i dopusti da Krist stanuje u njegovom domu. Drugim riječima, da spasitelj dođe u njegov dom. Jer i Mariji i Josipu, koji je bio pravedan, kaže nam pismo. Znate šta mu treba? Treba mu spasenje. Treba mu Krist. Ne možeš biti dobar koliko hoćeš. Ma možeš. Možeš biti u očima ljudi najbolji čovjek. Joj, najvrijedniji. Najpošteniji. A Bog duboko zna u kakvoj si mizernoj situaciji.
Ne možeš se opravdati pred Bogom ako te Krist ne opravda. Josip i Marija dobivaju spasenje u svoj dom. Zamislite Josipa. Kao što sam rekao, ili će mu Isus postati sve, ili ništa. Josip je bio pri prvom padu Krista kao dijete. Pri hranjenju njega. Pri odgoju. Pri učenju zanata. On ga je učio zabijati čavle u drvo. On mu je pokazao zanat. On mu je pokazao kako živjeti od posla i zaraditi kao stolar. I služio je svom spasitelju, tom djetetu. I kraj sebe je imao spasitelja svijeta. Emanuela, koji je Bog s nama. No što je s nama danas? Je li Krist dio naših života? On se ne mora začet kao dijete u našim obiteljima, jer On može biti prisutan i želi biti prisutan u našim životima po Duhu Svetom, u našim obiteljima, u svojoj potpunoj prisutnosti. Božanska namjera je da prepoznamo vrijeme Božjeg pohođenja i poslušni budemo božanskom pohođenju, te vjerujemo i budemo poslušni učenici našemu gospodinu Isusu Kristu. Kako? Kako da ja budem poslušan Isusu? Kako Krist se može nastaniti još više u meni? To jest, kako ja još mogu biti sve slični svom gospodinu? Tako da ga slušam, da budem poslušan riječi njegovoj, da molim da ne budem ja, već On uzvišen. Da znam se odnositi prema bližnjima kao što se On odnosi prema svojoj, kao što se On odnosi prema nama. Ako je On pun ljubavi, da ja budem pun ljubavi prema bližnjima i da njega ljubim svim srcem. I mogli bismo još dati nekoliko primjera, puno, puno primjera. Da ga slijedim, da vršim njegovu riječ, da ne budem samo slušatelj, već da budem aktivni slušatelj koji uzima riječ u svom umu i u svom srcu i izvršuje je do kraja. Ne propustimo vrijeme Božjega pohođenja. Možda nas slušaju neki ili gledaju koji ne poznaju Krista. Kako da se Krist nastani u mom domu? Kako da se Krist nastani u mom srcu? Jer moje srce, iako je možda zbunjeno, iako je možda u tami, možda je ok sve ide u životu. Ali vidim iz ovog teksta da nije sve ok. Da čovjeku treba puno više nego da bude dobar. Da bude poslušan Bogu. Jer očito nam je svima potreban spasitelj. Pa Krist nas zove, evo, kroz svoju riječ. Ne treba nam anđeo doći. Ne treba nam doći ne znam kakva objava. Bog, iako može govoriti kroz san, Bog prvenstveno govori kroz svoju riječ, koja je inspirirana Duhom Svetim. I ona zove grešnike na pokajanje. I ona kaže da tko god zazove ime Gospodnje, da će se spasiti. I ako ga molimo, da će doći. I ako ustrajemo u molitvi, i ako ga tražimo svim svojim srcem, da će nam se On otkriti. I ponekad to obećanje u nama zamre. Ali hvala Bogu za riječ koja nas ponovno i ponovo budi na to. Zato onaj koji ne poznaje Krista može doći Kristu
i tražiti ga za oproštenje grijeha i da on kao spasitelj stanuje u njegovom srcu. Zato onaj koji je odlut od Krista može ga zvati dok još ima vremena da ponovno nastani njegovo srce. A onaj koji hoda u poslušnosti s njim, da može još više ustrajati i biti poslušan svom gospodaru i rasti na njegovu sliku. Da jednog dana uči sa pohvalom na vrata Novog Jeruzalema. Bog je s nama. Bog nas nije ostavio. To je poruka Božića. On je došao spasiti svoj narod. I ovo je četvrta nedjelja Adventa, to jest Došašća. I dok još čekamo nekoliko dana spomen Božića, molimo da bi nam taj spomen bio uistinu ne oko samo kolača, ne samo oko poklona, ne samo oko pomaganja drugima, nego oko toga da je Krist došao umrijeti i spasiti čovjeka. I neka bi Krist prebivao u našim srcima po duhu svojem svetome. Amen. Da, dozvolimo Duhu Svetom da on djeluje, da oživi tu riječ i da možemo pobjedonosno Gospodina slijediti. Na kraju bogoslužja nekoliko informacija, jedan dio hodograma do kraja godine, pred samim krajem smo godine, još 10-11 dana. I evo, dobro je da vam iskomuniciramo kakvi su planovi za sljedeća bogoslužja. U srijedu, u redovno vrijeme, je bogoslužje sve to online, dakako, jer mjere nisu drugačije, ali možete nas dakle i nadalje pratiti u srijedu u 18 sati. U četvrtak nećemo imati onaj ustaljeni tradicionalni koncert kojemu smo se svi uvijek veselili. Međutim, imat ćemo prigodno bogoslužje za Badnjak. Naši mladi će pripremiti program i možete to pratiti u 19 sati, kada inače, ja mislim, i koncert počinjao proteklih godina. Na sam Božić u 10 sati redovito vrijeme možete nas pratiti dakle sa prigodnim božićnim bogoslužjem, da bismo, ako Bog da, u sljedeću nedjelju ponovno se vidjeli u 10 sati ovako kao i danas, i onda još ostaje samo jedna srijeda, 30. kada ćemo imati također u 18 sati to bogoslužje, a onda za nadalje ćemo vas izvijestiti kako stvari izgledaju. Ostalom, već smo najavili molitveni lanac. 10-15 oni koji su dolazili na molitvu u petak su se već upisali. Ja bih zamolio da svi vi koji želite i hoćete, a ja bih rekao možda i ovako, ja se nadam da niko neće tražiti izgovor ili da nema objektivno izgovor, da ne bi bio u toj klasi, da nije dio molitvenog lanca. Jedan sat od 4. do 11. je, vjerujem, svima nepretjerani izazov, i ako jeste, onda ga prihvatite baš kao tako, kao duhovni izazov, ako ste popustili u molitvi. Dobro je da na početku godine, koje je onako u Božjoj ruci, učimo sa Božjoj prisutnosti, učimo moliti i ne popuštati u toj duhovnoj, važnoj disciplini. Pa bih vas dakle molio, iako smo zamolili našeg brata Damira Baksu da to koordinira, možete se slobodno javiti meni, porukom, SMS-om, na bilo koji drugi način, možete i bratu Damiru, ali njega ne treba možda tijekom dana puno uznemiravati, pošto on i radi. Zasigurno htjeli bismo da unutar sljedećih 6-7 dana imamo što potpuniju sliku, i evo, preporučam da onda mi se ovih dana javite, meni ili bratu Damiru. Želimo također i čestitati rođendane onima koji su slavili ovih dana, neka vas Bog izobilno blagoslovi. A podsjetnik još jednom i za kalendare.
stigao je i onaj naš tradicionalni veliki novi kalendar sa obično sa slikom sinagoge, pa i taj možete nabaviti, kao i ove druge koje smo naručili kao inače. Dobro sjeme, javite se i u vezi toga također. Naša djeca idu za nekoliko dana na ferije, danas su još imali vjeronauk, onda im želimo dobar odmor i blagoslov gotovo mjesec dana. I eto, stigli smo na kraju ovog bogoslužja da vam kažemo neka mir Gospodnji bude sa vama. Dozvolite da radost bude u vašem srcu i vidimo se ako Bog da sljedeći dan nekoliko puta. Gospodin sa svima vama. Amen.